za svaku vašu potrebu, molbu, zahtjev Bogu, evo, preporučam da se utječete svetome Anti, zaista divnome svecu koji je imao poseban odnos sa Bogom i preko njega je Bog napravio razna čudesa. Tako da molite mu se i samo vjerujte, sveti Ante je stvarno dobar i veliki svetac i pomoći će vam. Evo neka čudesa u njegovom životu koja su zanimljiva, a za koja možda niste čuli. Njegovo najpoznatije čudo je omogućilo da se čovjeku povrati odsječena noga. Naime, u Padovi bio mladić Leonard koji je u navali bijesa udario nogom vlastitu majku. Žalostan je priznao svoj grijeh svetom Antunu koji mu je na to rekao: noga onoga koji udara svoju vlastitu majku zaslužuje biti odsječena. Leonard je otrčao do kuće i odsjekao si nogu. Kada je saznao za to, sveti Antun je uzeo tu odsječenu nogu od mladića i čudesno je spojio sa tijelom. Njega poznaju kao najčudesnijeg sveca. Glas da čini nevjerojatne stvari nikada nije utihnuo, a čak i u današnje vrijeme poznat kao najveći čudotvorac svih vremena. Utječu mu se u molbi za dobroga muža ili ženu i bivaju uslišeni. Poznat je kao sveta cijeloga svijeta. Pa evo, pomolimo mu se zajedno. Spomeni se, sveti Ante, da si uvijek pomagao i tješio sve koji su se tebi utjecali u svojim potrebama. S čvrstim pouzdanjem preporučam se i ja tvom moćnom zagovoru kod Boga. Ne odbij moje prošnje i svojim posredovanjem kod Boga isprosi mi, ako je za dobro moje duše, milost. Ovdje navedite milost za koju moliš. Pomozi mi u ovoj potrebi i nevolji. Blagoslovi mene, moj rad, moju obitelj i sve moje drage. Čuvaj nas od bolesti, pogibli duše i tijela. A sve nas krijepi da u boli i kušnji ostanemo čvrsti u vjeri i ustrajni u ljubavi. Amen. Ako vam se sviđa epizoda, molimo vas da ostavite like i komentar. Pretplatite se i kliknite zvonce, zatim tipku sve obavijesti. Sve je u potpunosti besplatno i pomaže nam širiti Kristovu slavu. Od srca vam hvala i za najmanji znak pažnje. Podijelite video kako bi mogli širiti slavu Boga i da zajedno pobjedimo zlo u svijetu. Vama je to nekoliko sekundi, a nama je veliko kao nebo. Zapamtite, bez vaše pomoći ne možemo uspjeti, jer vi ste srce kanala. Svaki dan se molimo za sve vas koji ste pretplaćeni i molimo vas da se molite za nas da zajedno pobjedi ljubav Isusa Krista na svijetu. Slobodno nas pratite na društvenim mrežama. Molimo vas da svi komentari budu pristojni, jer u suprotnom imamo filtere koji brišu sve one koji dolaze samo iz razloga da šire mržnju. Mržnja nam nije potrebna. Potrebna nam je ljubav i razumijevanje. Širimo zajedno mir, jer ljubav Božja nalazi se u nama. U nastavku slijedi molitva predanja za sve vas koji želite otvoriti vrata Isusu Kristu, danas i zauvijek. Dovoljno je srcem moliti. Poslušajte i ponovite u sebi. Neka vas sve dragi Bog blagoslovi i vječno čuva, a zagovor Gospe prati do vijeka. Amen. Isuse, od ovoga trena predajem ti svoj cijeli život i vječnost u tvoje ruke. Prihvaćam te kao svoga jedinoga Boga i molim te od sveg srca da mi pomogneš. Pomogni mi pronaći istinu i samo preko tebe da je pronađem. Unaprijed ti zahvaljujem što ćeš ostvariti ovu molitvu. Daj mi mudrosti da se pazim grijeha, sotone i zlih ljudi. Molim te za darove Duha Svetoga, da znam poslušati savjete, ali jedino po tvojoj volji da ih primijenim na svoj život. Od ovoga trena opraštam svima koji su me povrijedili. Opraštam sebi i opraštam Bogu ako sam se na njega ljutio. Odbacujem u potpunosti svu mržnju koju sam imao prema svima. Prihvaćam jedino ljubav Božju prema svetome zakonu koje nam je Isus u crkvi dao. Prihvaćam kršćanstvo.
unaprijed mi daj snage, moj Isuse, da prihvatim sve ljude, da nikoga ne osuđujem, da molim za papu i crkvu, da molim za sve radnike Božje svećenike i da idem u crkvu zbog Boga i svoje ljubavi prema Isusu. Daj mi snage da budem tvoj Isuse, djelima, a ne samo riječima. Sveta Majko Isusova, moli za mene, kao što si uvijek molila svoga sina za pomoć. Neka me tvoj plašt prekrije, molim te. Molim te, Isuse, da ova molitva bude ispunjena na način kako ti želiš. Daj mi da znam da nije dovoljno ovo pomolit sada da mogu raj, nego da moram živjeti svoju vjeru djelima i molitvom kako bih mogao raj. Daj mi snage da od danas promijenim svoj život i da postanem nova osoba. Daj mi dar mudrosti da shvatim da jedino zbog tvoga velikoga djela i tvoje velike smrti ulazim u raj, a nipošto da to ne mogu zaslužiti svojim djelima, to je tvoj dar. Daj mi srce od mesa, moj presvet Isuse, od sada nadalje, Isus je moj jedini Bog i kralj. Dragi moj anđelu čuvaru, pomogni mojoj duši da ode u raj. Potakni moju savjest na pomirenje sa ljudima, Bogom, ispovjedi, misom, pričesti na usta, po mogućnosti na koljena. I daj da budem gladan, da budem gladan za Biblijom i da imam Duha Svetoga da mi ju dobro objasni. Daj da pronađem dobre ljude, pobožne, koji će mi moći objasniti Bibliju. Daj da ne tjeram druge silom na vjeru, nego da po mojem primjeru dobroga života privučem što više ljudi, da me nije sramota u društvu govoriti koliko mi Isus pomogao, koliko ga volim. Molim te, makni sve zlo od mene koje će me napasti, jer me Sotona ne želi vidjeti u raju. Makni od mene sve sumnje i kušnje koje primam u mislima. Daj mi snage, moj Isuse, i da kada djeluje, da me svi mrze, da tebe nema, da budem svjestan tvoje ljubavi i snage, da jedino ti mene nikada ne ostavljaš samoga. Daj mi tu svjesnost, da me čuvaš preko anđela i svoje ljubavi. Daj mi snage da prihvatim istinu, da jedino Isus Krist smisao života, jedino je Krist ono što mene može učiniti zadovoljnim i sretnim. I on je moj jedini ulaz u raj. Daj mi snage da mogu dalje spoznati istinu i da ne dopusti da se hvatam svake krive riječi i greške koju pronalazim u drugim ljudima. Daj mi dar opraštanja. Hvala ti, jer sad znam da jedino slobodnom voljom mogu prihvatiti Boga. Daj mi dar da te ne koristim, Isuse, samo kad meni paše. Da te ne koristim samo kad mi trebaš. I da te ne krivim za sve zlo koje vidim. Daj mi snage da ne budem sebičan. Daj mi dar da te ne pitam da mi sve objasniš, nego samo dar vjere, da ti vjerujem od sveg srca, sada i zauvijek. Amen.